Trening će se sastojati od 3 serije. Inače je bilo 4, četvrta je loža. Znači upalila se loža od kupljenja šljiva, ne smijem je raditi. Možda malo. Prva serija će biti čučnjevi sa ispred, tegom na ramenima. Znači to je po 3 serije da radimo. 3 serije. 2 do 3 serije. Pa možda 20 ponavljanja, s obzirom da ovo lakše, malo više radim. Druga vježba bugarski i treća iskorak. Ide prva 20.